Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Koliko god je nekima današnja glazba u prosjeku prenabrijana, stvarana od autora uz manje osjećaja, postoji onaj iskonski moment, glazbom pod navodnicima smiriti svijet oko sebe. Gost u studiju Trend Radija je Hrvoje Magdić, a najavljuje nam 10. festival duhovne glazbe. Lijepi pozdrav. Lijepi pozdrav i vama. Hrvoje, ima li istine u uvodu? Vjerujem da na festivalima poput vašeg mnogi osjete taj toliko potrebni mir, bijeg od stresa. Pa tako je, uvijek nakon svakog festivala ljudi komentiraju koliko im je zapravo takva glazba pomogla da pronađu neki svoj mir i taj neki put do nečeg višeg. Da, u stvari to više nam puno puta zatreba i onda to traje otprilike naša želja nekih jedno pola minute i već se opet uštoljimo u nešto opet dovoljno stresno. Drugo. Da, brzo nas vrati život u zbilju, ali evo, barem malo da pobjegnemo u duhovnu glazbu. Najavljujemo festival duhovne glazbe Tonka Fest. Kada je i kako zamišljen prije svega? Tonka Fest će se održati u Ogulinu 1. svibnja, dakle u nedjelju, na večer u 19.30 sati u gradskoj športskoj dvorani. Festival je zamišljen zapravo kao nekakav osvrt na dosadašnje festivale, budući da je 10. jubilarni festival, onda smo htjeli pozvati tako je sve dosadašnje pobjednike, neke od najljepših pjesama, napraviti nekakav osvrt na sve to što smo radili, ali usput i odabrati pjesmu ili pjesme koje su publici ipak najviše, najdraže, zapravo najviše su im se svidjela u ovih dosadašnjih 9 festivala. U biti, bez obzira što će biti ovo možda malo više revijalnog karaktera, svejedno zahtijeva organizacijski dosta, ajmo reći, obveza. Pa organizacijski zapravo je isto, treba pripremiti sve za dolazak izvođača, osigurati kvalitetan razglas, dobro ih naravno primiti kao domaćini, biti gostoljubivi, pripremiti dobrodošlicu, osigurati sve uvjete koji su njima potrebni da te pjesme dođu do publike, naravno na toj jednoj višoj razini. Glazbenici uvijek traže, najviše im je to bitno da bude tonski sve u redu, tako da evo, pripreme traju već nekoliko mjeseci i ovo sad ulazi u završnicu, tako da bez obzira na revijalni taj neki svečarski, da tako kažemo, karakter festivala, ipak je zahtijevalo jako puno priprema. Možda čak i više, jer ove godine smo htjeli pripremiti jedan bilten koji donosi sve bitne podatke o ovim festivalima do sada. Malo više i medijski možda to promovirati i tako dalje. Ipak je 10 godina pa onda. Da, zato i jesmo tu. Ako smo preskočili 9 godina predstaviti u ovoj emisiji ili 8, evo, desetka je tu. Kako je danas, odmah ćemo objasniti otkud ime Tonka festival, to jest Tonka Fest. Kako je danas sjećanje, radi se o pokojnoj Antoni Turković Tonki? Pa cijela ova priča zapravo je izašla iz tako jednog tragičnog, recimo, događaja, jednog teškog trenutka za obitelj te mlade djevojke, ali i sve nas, njezine prijatelje. Antonija Turković je u 20. godini života izgubila svoju bitku i eto, otišla negdje gdje je ljepše, gdje je bolje, ali ostavila iza sebe jednu veliku prazninu zapravo kod svih nas koji smo se s njom družili, koji smo se oko nje okupljali, i jednostavno htjeli smo da ostavi neki trag, da ostane neki trag, tako da najprije smo pokrenuli humanitarnu udrugu Oda prijateljstvu, koja već 10 godina pomaže teško bolesnoj djeci i mladima ogulinskog kraja. A onda iz te udruge se rodila ideja da pokrenemo i festival duhovne glazbe. Antonija je cijelo vrijeme bila vezana uz duhovnu glazbu, pjevala je u zboru, bila je vrlo aktivna i tako da se ta ideja rodila kao nekakav znak sjećanja. Tonka, tako smo je zvali, pa onda evo Tonka Fest njoj u spomen i u sjećanje. Iako je prošlo već toliko godina, i dalje nam je u srcu jednako živa, dakle kao i onih trenutaka kad je odlazila. Da, u stvari tada uključena u brojne crkvene aktivnosti,
kroz svoju bolest je prijateljstvom u stvari mnogo povezala i ta praznina u stvari onda nije nelogična kad je otišla. Tako je, ali evo, pokušali smo na neki način ovim nadomjestiti, barem malo, i kad vidimo sve što se rodilo zapravo iz ove ideje, sve prizašlo. Vidimo da nas i danas prati, da je uz nas i da podržava na neki način svojom podrškom sve ove naše korake, toliko lijepih akcija, toliko prekrasnih pjesama, prijateljstava, događaja, okupljanja, prazninu smo na neki način barem malo popunili i dalje se živo sjećam. I zato je došlo krajem prve emisije odmah do promjene songa koji ćemo pustiti u prvoj glazbenoj pauzi, nakon čega ćemo se posvetiti malo i povijesti prvom Tonka festivalu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Prvo je prvi Tonka Fest. Što ga obilježilo glazbeno? Pa prvi Tonka Fest je bio, za razliku od svih kasnijih, zapravo pozivnog tipa. Mi smo htjeli krenuti u tu priču. Bilo je vrlo teško, zapravo je puno onih koji su nas odgovarali od toga, dakle, festival pokrenut, pa gdje ćete naći izvođače, treba ipak puno truda da bi se to pokrenulo, ali mi smo bili toliko uporni i zapravo smo se trudili te izvođače zvati, doći do njih, ispričati im tu priču Antoni. I to ga je obilježilo, dakle, festival je bio pozivnog karaktera, tako da su se izvodile i neke pjesme koje su bile ranije izvođene. Od tada pa dalje zapravo je festival takav da ide natječaj za nove pjesme i sve pjesme su kasnije prvi puta zapravo izvedene upravo u Ogulinu. Obilježilo ga je naravno jako puno emocija, budući da je to bilo brzo nakon dakle tog rastanka s Antonijom, i bilo je vrlo emotivno i bilo je jako posjećeno i cijela ta priča nekako se tada zakotrljala i ostavila izvrstan dojam zapravo i na publiku, i vidjeli smo odmah da to što smo napravili ima smisla i da će imati tradiciju. Evo, da, bez obzira na takav događaj, tajming je bio, nažalost, rečeno pravi. Evo, 10. festival je tu, moramo se dotaknuti u drugom dijelu emisije jer toliko malo vremena ima, a toliko bi puno pričali. Još ću se dotaknuti samo unutar vašeg odgovora jednog detalja. Prvi festival je bio, znači, na pozivnice, a upravo ovi sljedeći festivali vjerujem da bi u stvari trebali biti jako zanimljivi autorima glazbe i stihova. Naime, mnogi kažu festival duhovne glazbe, smatraju da to nije dovoljno komercijalno. Vani je to neka druga percepcija, imam osjećaj. Upravo bi autori stihova, glazbe, trebali možda prijaviti svoje songove na vaš festival, jer nikad ne reci nikad koliko nešto može biti komercijalno. Znamo kako je to na zapadu. To je točno, da. Međutim, evo, danas imamo kod nas jako puno festivala duhovne glazbe, izvođači, onda nije to zapravo nijednostavno osmisliti novu pjesmu, snimiti je, pripremiti, to traži puno zapravo i njihovog odricanja i vremena i novaca, pa onda još ako idu na više festivala, dakle, doista je jako teško danas općenito u duhovnoj glazbi održati tu jednu razinu i toliko godina zapravo okupljati vrhunske izvođače duhovne glazbe. I u tom smislu, evo, ja se ovim putem zahvaljujem svima njima koji najčešće sada to i rade zbog nekakve prijateljstva već polako i zbog vezanosti uz Ogulin, i doista dolaze vrlo rado i svake godine iznova ulažu puno truda. Jako je teško, takva glazba ima sve manje prostora, pa i u medijima, nažalost, dakle, o njoj se obično stvaraju nekakvi stereotipi da je to neka... Ja sam čuo da mi to ispravljamo. Nadam se da je tako, ali dobro. Nekakvi stereotipi, ali nadam se da će ljudi ipak, kad poslušaju prvi put, kad dođu, onda vide zapravo da je to iznimno kvalitetna glazba, i ono što smo rekli na početku, daje priliku da se maknemo malo od ovog svojeg svijeta problema i pobjegnemo u jedan drugi. Upravo tako. Udruga Oda prijateljstvu, to je ono što sam najavio, ali preskočio sam sam sebe. Udruga Oda prijateljstvu, vrijeme je da je predstavimo konkretnije.
Pa rekao sam već nešto o razlozima i vremenu kada je ta udruga nastala. Ona se bavi dakle humanitarnim radom, pomaganjem teško bolesnoj djeci i mladima ogulinskog kraja. Tako da svi naši projekti, sve naše akcije uvijek imaju humanitarni karakter. I do sada smo u ovih 10 godina već organizirali više od 60, možda čak već i 70 različitih akcija. To bude zapravo različitih vrsta aktivnosti, od sportskih turnira, od klapskih koncerata, od koncerata popularne glazbe tamburaške. To sam htio. Imamo i lutkarske predstave, imamo i izložbe i aukcije slika, svega je bilo ovih 10 godina. Stvarno pokušavamo ponuditi zapravo raznovrstan nekakav program i do sada smo već više od 600.000 kuna prikupili i donirali u jedno 60 obitelji s ogulinskog područja. Većina nas koja po udruzi se bavi time zapravo to radi u svoje slobodno vrijeme, u sve druge svoje obaveze, tako da smo jako ponosni. Čini se možda da to je malo, ali zapravo puno vremena treba da se jedna takva akcija organizira i mi smo sretni da smo uspjeli toliko toga u 10 godina zapravo napraviti. Zašto sam to pitao? Jer to znači da recimo kamerman TV4 Rijeka i novinar recimo samo u druženju sa vama imaju jako puno posla, puno sadržaja. Da, naravno, da nas prate. Ok, dobro, dogovorili smo se skoro za suradnju, no o tom potom. To ćemo ipak poslije emisije. Vratimo se festivalu. Postoji, saznajem, i pravilnik festivala. Raspisuje se tako i natječaj za nove autorske pjesme. Objasnimo kako bi to sve skupa treba biti po pravilima. Pa obično smo puno toga rekli, ali ipak. Dobro, natječaj znači ide negdje obično u 12. mjesecu, traje negdje do sredine 3. mjeseca. Onda imamo povjerenstvo koje odabire najljepše skladbe između ovih koji su pristigle na natječaj i te skladbe se onda izvode na festivalu. Pravila su više manje slična kao i na drugim festivalima, dakle to nekako ograničenje trajanja do 4 minute, da su autorske pjesme, da su na hrvatskom jeziku i da su prvi puta zapravo izvođene, odnosno bit će izvođene u Ogulinu. Ali sad me zanima, na hrvatskom jeziku, ali otkuda dolaze prijavljeni? Da li samo iz Hrvatske ili? Ne, imamo već više godina smo imali takvo iskustvo da su nam se prijavljivali izvođači iz susjednih zemalja, imali smo goste iz Slovenije, imali smo goste iz Bosne i Hercegovine, imali smo iz Srbije, tako da festival zapravo ima na neki način i međunarodni karakter. I ove godine jedna izvođačica nam dolazi iz Vojvodine, dakle iz Srbije, sretni smo da se taj glas u Tonka Festu toliko proširio. Te godine kad su bili predstavnici iz Slovenije, onda je organizacijski odbor evo iznimno dopustio da pjevaju na svojem jeziku, ali evo fleksibilni smo i kod tog pravila, pa drago nam je da ljudi dođu, onda izađemo u susret ako treba. Shvatili smo, jako lijepo, evo prekrasni podaci vezani za festival, kratka glazbena pauza, nastavljamo za koju minutu dalje. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Početkom trećeg dijela emisije budimo konkretni, uopće pokretanje festivala duhovne glazbe. Kako tu stojimo, koliko su brojni bili nekada na početku za vrijeme prvog Tonka Festa, koliko danas? Pa što se tiče izvođača, njihovog broja, tu ne primjećujemo neku razliku. Možda zadnjih par godina nešto manje tih prijava ima, rekao sam zašto. Je li puno festivala? Puno je festivala, sve teže je zapravo tim izvođačima osigura dovoljno sredstava i vremena i volje zapravo za pripremiti jednu novu autorsku pjesmu. Ali ukupno gledajući broj onih nastupa na festivalima je uvijek negdje oko 10 bio, dakle od početka do danas, tako da nije se promijenilo. Suradnja sa organizatorima širom zemlje je zadovoljavajuća?
Pa evo, mi smo pokušali upravo na ovom 10. festivalu napraviti nešto što je opet drugačije, a pozvati predstavnike drugih festivala duhovne glazbe u Ogulin da budu s nama na ovom 10. našem jubilarnom festivalu i drago mi je da su se neki od njih odazvali, tako da ćemo imati predstavnike Vid Festa iz Rijeke, Hvalospjeva ljubavi iz Varaždina, Svjetlost dolazi iz Zadra i Hosana Festa iz Subotice. Tako da, evo, drago nam je da smo ujedinili nekako i te festivale u Ogulinu, pa ova priča onda dobiva i nekakvu još važnost, recimo to tako. Dobro, svaki Tonka Fest, saznajem, ima i humanitarni karakter, što vas razlikuje od ostalih festivala duhovne glazbe, ali Tonka Fest je i natjecateljski festival, pa spojimo, evo, tada. Tako je, svake godine organizacijski odbor odredi za koga će se prikupljati sredstva od ulaznica. Ove godine smo odabrali Ivana koji ima 3 godine i Josipa koji ima 19 godina. Želja nam je, evo, te dvije obitelji pomoći barem koliko možemo u njihovoj borbi. Svake godine smo imali humanitarni karakter, tako da samo od Tonka Festa smo prikupili i donirali više od 100.000 kuna u ovih 10 godina. Sjajan podatak. Što se tiče natjecateljskog karaktera, da, to je nešto što nas isto razlikuje od većine festivala. Osim Uskrs Festa, naravno, najvećeg u Zagrebu, mi smo jedini takvog karaktera i svake godine zapravo dodjeljujemo određeni broj nagrada prema dogovoru i odluci organizacijskog odbora. Ove godine ćemo također dodjeljivati, iako su pjesme već izvođene, ali želja da odaberemo najljepšu pjesmu ovih 9 godina, odnosno 10, pa ćemo dodijeliti nagradu žirija publike i organizacijskog odbora. Ko je pokrovitelj festivala? Pokrovitelj festivala je grad Ogulin, medijski pokrovitelj radi Ogulin i su organizatori Pučko otvoreno učilište i ZAMP. Evo, sad možemo konačno predstaviti i tko nastupa na festivalu, a emisija će i to potrpiti. Imamo tu spisak izvođača. Tako je, evo, ja mogu predstaviti da će u Ogulinu na 10. Tonka Festu nastupiti poznata imena duhovne glazbe, Davor Terzić, Antonio Tkalec, Damir Topić, Marija Kovač, Marija Ramazović, možda mnogima poznata, pod tim prezimenom Marija Cerovac, Matija Martinčević, Anita Nježić, Veronika Jambrek, Vedran Vegar i dječji zbor Kralj Zvonimir i vokalni ansambl Lira. Evo, to su izvođači, dolaze iz svih dijelova Hrvatske, rekao sam već i izvan Hrvatske, dakle iz Subotice, a ovi ostali su iz Rovinja, Varaždina, Samobora, Ivanić grada, Krapine, Knina i Starog Petrovog Sela. Moram se još jednom vratiti, mada smo spomenuli, 10 godina je prošlo od pokretanja festivala duhovne glazbe. Koliko djeluje stvarno, nestvarno, sve što ste stvorili, organizirali? Nakon prvog Tonka Festa, jedan novinar, to smo zaboravili spomenuti, rekli ste ironično, je rekao kako ne vjeruje da će festival imati tradiciju, jer je to jako teško postići. Što bi sad, evo, pred krajem emisije mogli reći? Kao ipak možda neki klik se dogodio ili jednostavno podrška ljudi nakon prvog festivala je bila toliko jasna da niste sumnjali uspjeh? Pa evo, nismo sumnjali uspjeh od početka, od same ideje, vjerovali smo da to što radimo ima smisla, znali smo da nas okuplja jedna divna ideja i hrabro smo na neki način ušli u to. Nije bilo lako, stvarno nije bilo lako, jedne godine imate problem s prostorom, druge godine s financijama, treće godine sa izvođačima. Jel bio trenutak kad ste rekli neću više? Pa svake godine se pojavi jedan takav trenutak kad kažete čemu to sve, ali onda vidite kako se sve posloži, kao da ta Antonina ruka kaže ajde idemo još malo. I na kraju bude toliko prekrasno, svi ti ljudi donesu u Ogulin nekako prekrasnu jednu atmosferu i pozitivan duh koji nam daje onda nade i smisla zapravo tom svemu što radimo. Tako da smo doista ponosni i moram reći ove godine prvi put onako baš opušteno čekamo tu nedjelju i znamo da će sve biti u redu i veselimo se, evo, 10. jubilarnom Tonka Festu, ponosno stojimo iza tog što smo napravili. Pred kraj pozovimo još jedan put
sve gdje, kada, što, ali uz dopitanje da slijedi zatvaranje kruga prvih 10 godina festivala. Što si želite u drugih 10 godina uz završnu riječ? Pa evo, nadamo se da će Tonkafest kao festival duhovne glazbe još više dobivati svoje mjesto na toj karti duhovnih festivala u Hrvatskoj, još više jačati, privući nove, možda i mlađe izvođače koji još nisu bili u Ogulinu. Nastojat ćemo od idućeg dati možda i malo neke novosti u festival, drugačije možda malo ga i koncipirati, ali vjerujemo da ovaj festival ima budućnost. To nam upravo pokazuju ljudi koji nas podržavaju, ali toliko sjajnih izvođača koji svake godine dođu u Ogulin. Zato evo i ovom prilikom pozdravljam zapravo i sve slušatelje i gledatelje i pozivam ih 1. svibnja, dakle u nedjelju, u Ogulin na 10. jubilarni festival duhovne glazbe Tonkafest. Počinje u 19.30 sati u školskoj sportskoj dvorani u samom centru Ogulina. Prikupljamo sredstva od prodanih ulaznica za liječenje dječaka Ivana i mladića Josipa. Budite s nama, evo, i podržite ovu našu akciju. Hrvoje, hvala lijepo na gostovanju. Hvala vama puno. When I